Osvajala nas je njezina toplina, kako je znala umiriti ljude, kako je bila zabavna i šarmantna u trenucima velike pompe. To je o kraljici napisao Barack Obama, jedan od brojnih državnika koji se opraštaju od Elizabete. Reakcije donosi Silvana Menđušić. Svi smo neutješni, rekla ispred Downing Streeta nova britanska premijerka. Queen Elizabeth II was the rock on which modern Britain was built. U Londonu se pred Buckinghamskom palačom okupljuju žalošćeni podanici dugovječne kraljice. Izraze sućuti prisežu iz cijelog svijeta. Francuski predsjednik Macron napisao je kako je pamti kao kraljicu dobrog srca koja je obilježila cijelo stoljeće. Izraze sućuti poslali su i bivši američki predsjednik Clinton, koji je napisao da je vodila Britaniju s nepogrešivom ljubkošću, dostojanstvom i istinskom brigom. Barack i Michelle Obama su kraljicu opisali kao svjetionik nade i stabilnosti. Za američkog predsjednika Bidena kraljica je u svijetu konstantne promjene bila simbol stabilnosti i izvor utjehe za mnoge Britance, od kojih većina nije ni znala za državu bez nje. Nižu se toplim riječima o prvim reakcijama svjetski lideri, europske kraljevske obitelji, premijeri i predsjednici. Ukrajinski predsjednik Zelenski izrazio je sućut kraljevskoj obitelji i Ujedinjenoj kraljevini. Papa Franjo rekao je da je duboko ožalošćen smrću kraljice koja je neumorno služila za dobro Britanije i Commonwealtha. A hrvatski premijer na Twitteru je napisao: njezino veličanstvo, kraljica Elizabeta II, naraštajima je bila izvor nadahnuća. U Zagrebu tople riječi sućuti građana. Eto, ja je, žao mi je, ali eto, pokoj duši. Jako mi je žao, radi se tako jednoj kraljici koja je jako dugo bila na vlasti, koja je pokušavala da nađe neko srednje rješenje između onih koji su u stvari, oni koji u stvari upravljaju i oni koji su dosta siromašni. Bole sam nekakav sa fan bila veliki, ali evo stvarno mi je žao, baš ste me nekako pogodili sa vijesti. Iako je na tronu provela više od 70 godina, Hrvatsku je Elizabeta II. Posjetila samo jednom, prije skoro točno 50 godina.